Ono što bih ovog momenta htio reći jeste da se Hrvatska nalazi u dosta složenom trenutku, u trenutku kada sa vlasti silazi jedna opcija koja je bila popraćena korupcijom i nekompetentnošću, dok s druge strane nude se nepraktični romantičari, dakle jedna koalicija koja ima iskrene i dobre želje i namjere, međutim ne mogu se prepoznati baš preprofesionalni, presposobni ljudi koji mogu iznijeti na leđima tu konstrukciju koja se nudi u njihovim programima. U tom bipolarizmu mnoge su nezavisne liste pa i manje stranke koje su se formirale prepoznale svoju šansu da ponude Hrvatskoj neko novo rješenje. Evo u tom sazvježđu i mi smo bili slobodni isto tako izaći na parlamentarne izbore predvođeni gradonačelnikom grada Zagreba, računajući da će naše 11,5 godišnje iskustvo u rukovođenju, upravljanju i izgradnji grada Zagreba biti garancija da građani i Republike Hrvatske, osim građana grada Zagreba, mogu prepoznati našu sposobnost razvoja i razvitka uprave. Naravno, uz sve negativne ili greške koje smo radili, mislimo da smo uspjeli napraviti od Zagreba metropolu u zadnjih 10 godina i svako ko dođe od stranaca pa i od domaćih može biti zavidan na rezultatima koje smo postigli. Istina je da ostali dio Hrvatske nije takav, nama se to ne sviđa, niti nam može biti drago, zato nudimo svoju sposobnost, svoje mogućnosti da i u ostalim dijelima Hrvatske napravimo ono isto što smo u gradu Zagrebu uspjeli učiniti.